Jutro smo donijeli odluku koja ide u smjeru zaštite standarda naših građana i pomoći našem gospodarstvu, pa će tako sljedeća dva tjedna cijene benzina i dizela biti iste kao u protekla dva tjedna izvan autoceste, što znači 13 kuna i 8 lipa dizel, 13 kuna i 50 lipa benzin. Na autocestama će se slobodno formirati cijena i benzina i dizela, pa će tako doći do pojeftinjenja. Benzin će biti 13 kuna i 83 lipe na autocesti, a dizel 14 kuna i 28 lipa. Ponovit ću kako smo ovu odluku donijeli upravo kako bi pomogli našim građanima i kako bi pomogli građanima i gospodarstvu. A ono što je novina u ovoj odluci je da ćemo na sljedeća dva tjedna također ograničiti i veleprodajnu cijenu kako najveći igrači na tržištu naftnih derivata bi mogli podnijeli teret u odnosu na poduzeća koja se nazivaju malim distributerima naftnih derivata. Na koji iznos se ograničava veleprodajna cijena? Ovako, sad sam rekao, to su poduzeća koja se nazivaju malim distributerima, bili smo s njima u kontinuiranoj komunikaciji. Protekla dva tjedna INA im nije povećavala veleprodajnu cijenu, a oni su uglavnom prodavali svoje zalihe. Prema tome, u protekla dva tjedna možemo govoriti o tome da nisu zaradili onoliko koliko su mislili zaraditi. U sljedeća dva tjedna INA će u najvećoj mjeri preuzeti to na svoja leđa, prema tome neće im povećavati cijenu, upravo kako bi oni lakše mogli funkcionirati kroz sljedeća dva tjedna. Ova mjera je privremena i ono na što moram skrenuti pozornost, da u okviru udruge malih distributera naftnim derivatima 40 je poslovnih subjekata. Ti su poslovni subjekti u 2021. godini ostvarili ukupan prihod od prodaje od skoro 3,5 milijarde kuna i ostvarili su ukupno više od 133 milijuna kuna dobiti. Jednako uspješno su poslovali u 2020. godini. Ja im na tome čestitam i vjerujem da će tako poslovati i u budućnosti. Prema tome, sve to treba uzeti u kontekst, sagledati jednu širu sliku, jer ovo je situacija velike neizvjesnosti, ovo je situacija kada svi teret ove krize moraju preuzeti na svoja ramena. Vjerujem da ćemo u zajedničkoj komunikaciji uspješno prebroditi ovo teško razdoblje koje je ispred nas.